Brodsko-posavska županija ovih je dana udrugama, a koje djeluju u zdravstvu, socijalnoj skrbi ili okupljaju braniteljsku populaciju, dodijelila nešto više od 700 tisuća kuna. Braniteljske udruge od toga iznosa dobile su 320 tisuća. Popriličan broj braniteljskih udruga se ove godine javio, za razliku od prošle godine. Ako se sjećate, bila je pandemijska godina i nekako je to prošlo ispod njihovog radara, objava samog natječaja, čak smo imali prigovore da je ih nismo dovoljno informirali. Ove godine smo rekli, dobro, prihvaćamo vaš prigovor, evo sad ćemo vas sve informirati da je javni natječaj objavljen. Mi smo zaista sve udruge preko maila obavijestili da je natječaj objavljen našim službenim stranicama i kogod želi financiranje svojih programa aktivnosti nek nam se javi. Tako se javilo ukupno 16 udruga, a kojima su sredstva na račune i isplaćena. Financijska potpora ide i u ruke HVIDRA-e. Gradske podružnice HVIDRA-e, i to one u Slavonskom Brodu i Novoj Gradiški, dobile su po 15 tisuća kuna, a dok je županijska organizacija dobila ukupno za dva projekta 30 tisuća. Mi od tih sredstava živimo. Znači, doslovno mi od tih sredstava živimo i da ta sredstva ne dobijamo, mi ne bi mogli funkcionirati. A vi znate, vi ste redano često u našim prostorima ovdje u udruzi HVIDRA Slavonski Brod i vidite koliko broj ljudi dnevno prolazi kroz naš prostor. Problemi su jako veliki i nama se obraćaju jako velik broj ljudi, ne samo članova HVIDRA-e, nego općenito kompletne braniteljske populacije sa područja grada. Iz HVIDRA-e ističu dobru suradnju sa županijom, no predsjednik županijske zajednice dotaknuo se i određenih problema. Osobno isto smatram da u buduće bi trebalo malo više povesti računa o tome o koliko svaka udruga ima članova i na broj aktivnosti koje je provela u prethodnoj godini. Jer ja, mi kao udruga, redovno, ne znam kako rade druge udruge, ali i županijska HVIDRA-e i znam i ove naše dvije HVIDRA-e, mi redovno dostavljamo kompletna izvješća o svakoj utrošenoj lipi na koje smo dobili, znači, za prethodnu godinu, i točno se vidi koliki je broj aktivnosti i koliko broj članova imamo. Preraspodjelu sredstava Sabo objašnjava na primjeru 3. bojne 3. gardijske brigade. 3. gardijska brigada, naša 3. bojna, je ostavila zaista velikog traga u našoj povijesti i povodom 30. obljetnice njezina osnutka, evo, dodijeljena su im odlikovanja, što je svakako lijepo. Također su imali određene aktivnosti i proslave kroz taj datum i mi smo njih ove godine više financirali nego neke ostale. Evo, iz tog razloga. Imali su povećane troškove, zaslužili su to, mislim da je ovo njihova godina, da im treba to vrlo jasno i glasno reći. Predstavnici HVIDRA-e sredstva će iskoristiti za unapređenje kvalitete života članova udruge, zatim u brojnim drugim društvenim manifestacijama, sportskim igrama, ali i za promicanje istine o Domovinskom ratu. Tu je i izvođenje sata istine o Domovinskom ratu, koje, nažalost, prošle godine nismo mogli odraditi zbog ove pandemije koronavirusa, ali mi smo redovno u 2-3 škole godišnje odlazili i provodili sat istine o Domovinskom ratu, gdje smo mlade, odnosno najčešće 108. razred ili srednjoškolci, promicali, odnosno predavali su jedan dio onog dijela događanja, ratnog događanja, koje najčešće gledamo onaj dio koji se događao na našem dijelu, odnosno gradu Slavonskom Brodu. Iz županije ističu da će sličnih natječaja biti i u buduće, te se nadaju nastavku dobre suradnje sa svim braniteljskim udrugama.